Pišite nam na naše stranice, recite sad ovdje, mi smo ovdje svoji, mi smo Petrinjci, recite što god vam je na duši. Odazivom su rekli sve. Nisam čula, pardon. Odazivom su rekli sve. Je, hvala vam zaista želim. Evo, mi hvala daj nam se pripušiti, treba je. Mi svi imamo svoje posle. Mi kontra, svi idu. To je se što pika. Ja moju kuću po treći put. Nikome živ pito nije gdje sam, šta sam i kako sam, osim Crvenog križa i Volontera. Nikome živ. Mislite li da ove isprike da se ne može iz objektivne okolnosti stoje ili se ne... Isprike. Sve što su mogli od donacija su pokrali, prodali i podijelili svojim prijateljima. Mi sitni, niti imamo od čega, niti imamo s čim. Dakle, ova vlada... Ja ću se vratiti na Horvata. Kad su njega pokupili, trebali su pokupiti Medu i Hanžeka. Medveda ne smije, zna ovaj, da bi mu Savska bila cijeli Zagreb i Hrvatska. Bila sam ovdje u središtu grada zapravo dosta povoljnoj situaciji jer sam bila u autu pa je naravno to sve skupa amortiziralo, ali sve te zgrade koje su se rušile, naravno da je to bio šok, osobiti šok je bio kad sam došla doma i vidjela stanje, međutim užasno sam zahvalna da u tom trenutku nisam bila u kući jer mislim
da se u istu ne bi tako lako vratila, jer i dan danas zapravo imam posttraumatski stres od zaista te katastrofe koja se dogodila. Hvala vam puno. Komentar. Apsolutno suvišan, jer se sve vidi. Dakle, ne radi se u ovom trenutku samo o predvidu, radi se o cijelom sustavu koji je u kontinuitetu 20 godina. Dakle, mi imamo to što imamo. Mislim da je zaista takva pitanja, takvi komentari, to su već floskule. Dakle, kao što političari imaju svoj jezik koji su floskule, mislim da i mi građani smo, nažalost, počeli govoriti, izgovarati floskule. Ja mislim da ovdje sve naše emocije, što da vam kažem, nesigurni smo. Nesigurni smo, možda i čovjek i preživio i čekao i 3 godine, 4 godine da se nešto obnovi. Ali naš strah i nepovjerenje u sustav je ono što je zapravo negdje iznad svega.